Dobro mi došli u kanal Kornelija priče, slijedi priča, Vjeverica i Zločko, priča o dječjim zubićima. Draga djeco, vaši zubići su jako važni za vaše zdravlje. Vjeverica pazi, čuva i čisti svoja dva velika lijepa prednja zubića, sjekutića. Bez svojih tankih i oštrih zubića, Vjeverica ne bi mogla krckati lješnjake. Tako i vi trebate paziti da se u vaše mliječne zubiće ne naseli mali, crni, ružni stvor, Zločko, koji gricka vaše zubiće. Kad Zločko gricka vaše zubiće, vi ne možete grickati svoju hranu i zubići vas mogu boljeti. Ako Zločko pogricka vaše zubiće, oni će postati ružni i crni, pa će vam se druga djeca smijati. A ako ostanete bez svojih mliječnih zubića, bit ćete bolesni kao vaše stare bake i djedovi koji nemaju zube. Zločko se useli u vaš zubić ako jedete previše slatkiša, ne pijete mlijeko i ne perete svoje mliječne zubiće redovito sa četkicom za zube. Zato slušajte svoje roditelje pa ćete sačuvati svoje lijepe, bijele mliječne zubiće. A kad narastete, dobit ćete svoje prave, čvrste, lijepe i bijele zube. Sa lijepim osmijehom vaši biserno bijeli, lijepi zubi donijet će vam u život mnogo prijatelja i sačuvati vaše zdravlje. Do sljedećeg susreta, baka Kornelija. Bog!